Pozdrav, ja sam Neo inspektor Luka i na današnjem pregledu imamo BMW serija 3, 320 dizel, pogonom na sve kotače, odnosno oznake X-Drive, u M Sport paketu opreme iz 2021. godine i prijeđenih 115.000 km. Vozilo, kao što sam rekao, dolazi sa 2.0 dizelskim motorom snage 140 kW. Vozilo je u odličnom stanju, uredno servisirano, voženo praktički cijelo vrijeme po autocesti. Od karoserijskih oštećenja samo sam zabilježio na stražnom braniku jedna ovako sitnica, ostalo druge stvari se mogu čak i ispolirati, tako da sve ostalo je uredno. Od opreme bih istaknuo prednja LED svjetla, prednji parkirni senzori, na prednjoj šajbi bih istaknuo kameru za line assist, aluminijski set felgi, imamo još ovako negdje sitna oštećenja, ništa specijalno, gume su iz 2021. godine i 19 colne M Sport izdanju aluminijske felge. Stražnja su tonirana stakla i sa stražnje strane bih istaknuo stražnja LED svjetla, stražnje parkirne senzore i stražnja parkirna kamera. Gepek, klasični kod trojke, nije se tu ništa mijenjalo. Stražnja klupa, kožna izvedba sa Alcantara sjedištem, UM Sport izvedbi, središnji naslon za ruku sa dva cup holdera i ovdje u sredini s lijeve strane bih istaknuo dva USB-C utora i individualni klima uređaj. S prednje strane sjedišta su podesiva po visini, a na vozačim vratima 4 elektronska podizača stakala i elektronsko podešavanje i sklapanje retrovizora. Ispred nas je multifunkcionalni kožni volan, automatski mjenjač, vozilo ćemo sad i upaliti. Auto uredno radi, uredno se ponaša na cesti, nemam apsolutno nikakvu zamjerku. Digitalni instrument ploča ispred nas, prikazuje nam i navigacijski sustav. Ovdje nam je isto upaljen na velikom ekranu. Imamo ove F1 šaltanje brzina papučice, grijanje volana imamo, adaptivni tempomat s lijeve strane. Vozačevo i suvozačevo sjedište je grijano i dvozonski automatski klima uređaj. Ovdje imamo wireless bežično punjenje mobitela, USB-A priključak i napomenuo bih, uz vozilo ide i ovaj ključ s digitalnim zaslonom gdje možete otvarati, zatvarati prozore, provjeriti koliko vozilo ima domet još. Tako da vozilo je stvarno u odličnoj opremi, provjerili smo ga sa dijagnostičkim uređajem, sve ok, nema nikakvih grešaka. I vozilo će biti dostupno danas na Neostar stranici, za njega zatražite probnu vožnju, gdje će biti pristan Neo inspektor sa vama, prođemo sve detaljno. Uz auto ide 12-mjesečno Neostar jamstvo i auto je moguće financirati putem leasinga. Javite se za probnu vožnju, pa se vidimo.